Prije 11 godina. 200 ljudi, dvorana, sajmište se sveti. Nije bio gospodin Horvat, Sedinić je bio. Sesvete, Prigorec, trgovačko društvo Prigorec, se pripajalo tržnicama. Vile, Hrablje, Kolci, ja još živim unutra u dvorani, 200 ljudi, a 100 ljudi na prozori, okolo. A ja se znojim, on je lako. Iako tumačim ljudima da neće niko ostati bez posla i da će biti bolje kad dođu u tržnicu. Međutim, oni meni ne vjeruju. I na kraju se to dogodi i ljudi, niko nije ostao bez posla, umro je pokojni direktor pomoćnika. Bio je jako dobar čovjek, ne samo zato što je umro, nego je stvarno bio dobar čovjek, jer kad umre čovjek, svi dobar. Bolje bi bilo da je među nama danas, ali to o tome mi ne odlučujemo. Koliko je zadnjih 10-11 godina raznih političkih opcija i pojedinaca u Sesvetama tražilo Sesvete grada ili Sesveta općina. Loše bi prošlo Sesvećani u tome. Loša vam je matematika. I znate da Sesvete imaju 27,5% teritorija grada, a imaju 80.000 stanovnika. Zagreb ima 800.000 stanovnika. Znači 2,5 puta više površine, 2,8 površine nego 100 stanovnika. I svi moji prethodnici, na sreću ili na žalost, ali na žalost za Sesvećane, su peglali trg i kilometar oko trga. Znate kako je došao prvi u Sesvete? Milan Bandić posle vlade Kosa, vi znate koji je bio vlado Kosa. U Sesvete. Od Gornje planine do Selčine i Luke. U 45 mjesnih zajednica. Molim vas, nemojte prizivati Sesvete ni općinu ni grad, nego gledajmo što možemo sinergijom zajedničkom iz grada, deficit onaj infrastrukture koji Sesvetama nedostaje, zajedno izgraditi. To je prava politika. I sad ću ono govoriti na pitanje, Branimirove i ovdje, jer svugdje gledamo, i završavam prestiču, svugdje gledamo i razgovaramo zadnjih 20 dana kako pomoć javnim, ne holdingu, nego javnim tvrtkama koje osiguravaju javnu uslugu građanima da bude na vrijeme i što kvalitetnije. Osigurati da nestane grad, moja najbolja odgovornost taj veća. Moramo organizirati funkcioniranje grada. I skupštine i holdinga, moja je prva. Grad ne smije stati. I svugdje smo uzimali štucane, pa mi ćemo raditi leba vas, vjerovatno, prvi, drugi, treći, pa ćemo vidjeti onoliko koliko se bude moglo otkupiti zemlje za produžetak Branimirove, imate moju riječ s ove govornice da ćemo osigurati toliko sredstava, ako vam to nešto znači. Znači, koliko budemo, ovdje je izišao kolega Šostar, 30 milijuna kuna smo skinuli, tako, sa Svetog Ivana bolnice. Smo rekli da ne držimo zaleđena sredstva, na računu. Isti taj princip ćemo primijeniti i tu. Ali neću se ponavljati ono što je rekao prije 7 minuta. 2012. je preživljavanja, godina preživljavanja naša. Situacija će biti gora nego 2011. I na to se moramo spremiti.